dok jednoga dana ne sjednu za volan automobila, ostaje im okušati se u vožnji elektroautomobila na daljinsko upravljanje. U pravom prometu i dalje uglavnom sudjeluju isključivo kao pješaci. Moramo pogledati lijevo desno da nas auto ne pogazi i ne smijemo preći preko crvenog. Znači, a kako prelazimo cestu? Ne smijemo bacati loptu i tako to. I moramo polako ići lijevo, desno, pogledati to. Moramo paziti na aute, moramo gledati kad je crveno ili zeleno i moramo paziti na biciklista. Da pazi na aute preko pješačkog prijelaza, da se ne zaleti. Znači treba paziti, ha? A kada vozimo bicikl? Na biciklističku, preko zebre, ako ima. Djeca upoznata s pravilima ponašanja u prometu osnovni su preduvjet za izbjegavanje tragedija, no nešto se pita i drugu stranu, vozače. Mi iz Policijske uprave Osječko-baranjske na razno razne načine i putem vas medija, putem radijskih postaja, putem radionica i sastanaka sa nekakvim udrugama koje se bave ovom problematikom, putem autoškola pokušavamo ukazivati i najviše onim mladim vozačima, ali i svim sudionicima u prometu. Znate i sami da je na početku svake školske godine namijenjeno najviše za prvašiće, ali i za ove malo starije, sigurnost prilikom dolaska od kuće do škole i povratka od škole do kuće, da su gotovo na svim pješačkim prelazima i policijski službenici i prometna mladež. Jer opreza nikada dosta. Stoga i Zajednica tehničke kulture grada Osijeka na središnjem trgu organizirala tradicionalnu akciju Sigurno do cilja, u središtu koje su se našli već spomenuti elektroautomobili na daljinsko upravljanje. Pobjednici će biti oni učenici koji dođu najsigurnije do cilja, odnosno oni koji naprave najmanje grešaka. Znači, mi im ne štapamo vrijeme i sa samom ovom aktivnošću mi želimo upozoriti učenike da s obzirom da na tom putu do škole oni će imati puno prepreka, da nije svrha da oni dođu najbrže, već da dođu što je maksimalno moguće sigurno. Najsigurniji vozač elektroautomobil je ponio svoj kući.